Dragi gledatelji, lijep pozdrav. Počinje još jedan studentski grad. Za vas smo ovoga tjedna pripremili mnoštvo zanimljivih priloga, ali i najaktualnijih natječaja na koje se već možete sada prijaviti. Pratili smo i najnovija studentska događanja koja će vas zasigurno zanimati. U sljedećih pola sata donosimo vam nove priče, stoga se udobno smjestite u naslonjače ispred vaših malih ekrana i pogledajte. U ovotjednom studentskom gradu donosimo poticaj studentima na samozapošljavanje, agro-startup konferencija, planovi i projekti novog vodstva studentskog zbora Sveučilišta u Zagrebu, popularna studentska udruga e-student traži nove članove. Najavljujemo treću sveučilišnu brucošijadu. Svake akademske godine gotovo 400 studenata upisuje agronomski fakultet. Interes za poljoprivredu ne jenjava. Prate se i svjetski trendovi, pa tako fakultet nudi i nove smjerove izrazito atraktivne studentima posljednjih godina. A kako bi potaknuli mlade da se okrenu samozapošljavanju, organizirana je cjelodnevna konferencija Agro Startup. Posljednjih se godina Agronomski fakultet okrenuo novim trendovima. Sukladno potrebama tržišta, razvijaju se novi smjerovi, a mlade se i kreativne studente sve više potiče na samozapošljavanje, pomoć gospodarstvu i primjenu znanja stečenih na fakultetu na obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima ili pak razvojem vlastitih malih tvrtki koje kreću od nule. U tu je svrhu organizirana i zanimljiva konferencija pod nazivom Agro Startup. Ova konferencija Startup u agrobiznisu zamišljena je da zajedno Agronomski fakultet, Poljoprivredni fakultet u Osijeku i Sveučilište u Zagrebu najprije održe uvodna predavanja za studente nekoliko fakulteta s našeg sveučilišta i s Osječkog. Isto tako da nakon toga poduzetnici koji su bivši studenti naših fakulteta daju svoje viđenje kako su oni razvili svoju tvrtku i gdje je tu možda mjesto poduzetništva koje bi imali studenti, završeni studenti naših fakulteta. Koja je uloga fakulteta u razvoju startup tvrtki? Koliko su mladi studenti nakon fakulteta pripremljeni za poduzetničke vode? Samo je dio onoga što će studenti imati priliku čuti na Agro Startup konferenciji zakazanoj 25. listopada. No posebna zanimljivost ove konferencije upravo je projektni zadatak. Na konferenciji ćemo najaviti projektni zadatak uz opciju zajedničkog ulaganja u kompaniju investicije vrijedne 1 000 000 kuna. Što to znači? To znači da će se predstaviti projektni zadatak studentima na temu procesa dovođenja voća i povrća od polja do stola. Oformit će se posebna komisija koja će ocijeniti projekte, a finalna prezentacija bit će održana 23. veljače sljedeće godine na Poljoprivrednom fakultetu u Osijeku. Postoji mogućnosti opcije otkupa projekta u visini 100.000 kuna, a projekt za koji komisija bude ocijenila da je dobar bit će nagrađen i sa 7.500 kuna. Što znači da teoriju pretvaramo u praksu. Suradnja svih obrazovnih institucija ključ je u razvoju studentskog poduzetništva. Upravo će na Agro Startup konferenciji o toj temi govoriti i prorektor Zagrebačkog sveučilišta. Upravo to imamo predavanje sa sveučilišta koje bi, dakle, prorektor Šimpraga trebao objasniti kakva je uloga sveučilišta u poticanju startup tvrtki, odnosno poduzetništva naših studenata, svih fakulteta, ne samo ova dva, tri koja su aktivna kod ove konferencije. Inovativnih ideja čini se studentima ne nedostaje, bilo da je riječ o poboljšanju vlastitog poljoprivrednog gospodarstva ili pak pokretanju tvrtke. Startup kao ideja, odnosno kao pojam, kod nas često se veže za ekonomiku i čistu profitabilnost. Poljoprivreda je specifična zbog toga što mi brinemo o ruralnom razvoju, brinemo o zaposlenosti na selu, brinemo o nekim sociomotivima koji se javljaju za neku od tih ideja. I podržavamo naše studente u tome da se realiziraju na tržištu rada kroz takve projekte. Mi nastojimo, nismo baš uvijek dovoljno uspješni jer nemamo dovoljno
resursa, ali nastojimo da oni svoje prve ideje i naprave realiziraju na našem fakultetu ili na nekim studijim fakultetima koji su naši partneri. Poseban naglasak konferencije bit će i na korištenju modernih tehnologija. Studenti tako idu u korak s vremenom, pa ih se sve više odlučuje za fakultetske smjerove poput ekonomike i agroekologije. Mi imamo studijske programe koji su vrlo atraktivni. Tiču se ne samo klasične prirodne proizvodnje biljne ili stočne, nego se tiču ekonomike, tiču se agroekologije, tiču se ekološke poljoprivrede, održivog razvoja, ruralnog razvoja. I jako smo zadovoljni što je veliki odaziv na naše natječaje, ne samo na diplomskom i preddiplomskom studiju, nego i na doktorskom studiju. Iako se za konferenciju prijavio dovoljan broj studenata, s ovakvim projektima Agronomski fakultet planira nastaviti i dalje, pružiti mogućnosti mladim poljoprivrednicima da promišljaju vlastite ideje i pretvaraju ih u uspješne projekte, cilj je ovog fakulteta. Novo je vodstvo Studentskog zbora Sveučilišta u Zagrebu. Za predsjednika je izabran Sandro Gašpar, student Medicinskog fakulteta, a njegov zamjenik dolazi sa Prirodoslovno-matematičkog fakulteta. Koje projekte imaju u planu, kakva je uloga studentskih predstavnika u rješavanju problema na Filozofskom i Tekstilno-tehnološkom fakultetu, saznajte u sljedećim minutama. Iako tek izabrani za predstavnike studentskog zbora, Marko i Sandro imaju pune ruke posla. Zbog proteklih događanja na Filozofskom fakultetu te optužbi studenata na račun Tekstilno-tehnološkog fakulteta, prvi projekt vezan je uz reviziju svih studentskih zborova na pojedinim sastavnicama. S obzirom na nedavnu situaciju na određenim sastavnicama, radimo reviziju svih studentskih zborova, sastavnica Sveučilišta u Zagrebu, kao i reviziju svih fakultetskih vijeća. Važno je naglasiti da je potrebno svi, znači, studentski zborovi djeluju unutar zakona. Zastupljenost unutar studentskih vijeća izuzetno je važna, stoga se predstavnici studentskog zbora nadaju kako će revizijom omogućiti zakonito djelovanje udruga na fakultetima, kako bi na vrijeme spriječili moguće nepravilnosti u radu. Važno je da kako studentski zborovi, ali tako i fakulteti djeluju unutar zakona i osiguraju sve, znači, stavke koje su propisane Zakonom o studentskom zboru i drugim studentskim organizacijama i Zakonom o visokom obrazovanju, da svi studenti imaju svoju dostupnost unutar fakultetskih vijeća, te da imaju svoja prava. Kakvo je gledište studentskog zbora na situaciju s Filozofskim fakultetom, otkrio je Marko. Na Filozofskom fakultetu desio se taj propust prilikom izbora 2015. godine. Malo je možda iznenađujuće da nije do sada uočeno, zato i mi radimo reviziju svih studentskih zborova. Nama je jako važno zapravo da svi studentski predstavnici djeluju unutar zakona i inzistirat ćemo na tome da se to, znači, provede potpuna revizija na svim sastavnicama kako bi svi studenti zapravo imali svoje legitimne predstavnike. Jedan od projekata koji je prošlogodišnji sastav zbora pokrenuo, poboljšanje standarda u studentskim menzama. Projekt će biti nastavljen i ove akademske godine. Mi smo tu ipak glas svih studenata, povjerenstvo za prehranu pri ministarstvu, naši studentski predstavnici uvijek inzistiraju na tome da se pravilnik konstantno poboljšava kako bi studenti zapravo dobili što bolju kvalitetu namirnica. Nama u ideji zapravo, znači, kroz ovu godinu imati te radne akcije, radne sastanke s ministarstvom, njihovim predstavnicima kao i predstavnicima studentskog centra. Cilj je, znači, poboljšati taj pravilnik, vratiti neke situacije koje su bile prije konkretno, znači da s 3 namirnice koje sada možemo uzeti da vratimo na 5, probamo izjednačiti, znači, što veći postotak da se vrati na subvenciju svih namirnica. Budući planovi vezani su i uz studentsko poduzetništvo. Radit ćemo i, kao smo na početku rekli, te projekte od toga. Cilj nam je jednostavno približiti poduzetništvo studentima, pronaći im, znači, posao, da mi budemo jedan, znači, spona između poduzetnika i studenata i kroz jedan, znači, projekt koji bi zapravo namijenio tu unutar SC-a, koji bi bio glavni centar studentskog druženja, da ih približimo i da im omogućimo da oni zapravo kasnije ostanu u Hrvatskoj. Kako ističe Marko, planova je puno, a svi su studentski prijedlozi dobrodošli. Vrata studentskog zbora uvijek su otvorena svima spremnima na suradnju.
S novom akademskom godinom promijenili su se i članovi najveće i najpoznatije studentske udruge e-student. Nova je predsjednica, uvedeni su i neki novi projekti, a ono što udruzi nedostaje, nova su lica. Stoga je organiziran niz predavanja za sve zainteresirane pod nazivom Drago mi je, e-student. E-student studentska je udruga koja okuplja ljude različitih profila i interesa koje povezuje želja da postanu najbolji u onome što rade, steknu iskustvo kroz projekte, upoznaju zanimljive ljude i pritom se dobro zabave. Jednom godišnje e-student ima pristupni proces koji se održava početkom svake akademske godine, a to je upravo sad. Ove godine, kao i svih godina do sad, kako bismo približili rad udruge studentima, smo organizirali tri predavanja pod imenom Drago mi je e-student. Na predavanjima ćete moći čuti informacije poput što sve udruga nudi, koji su sve timovi udruzi, svaki voditelj udruge će se direktno predstaviti, te ćete moći čuti u biti zašto je toliko dobro sudjelovati u ovakvom članstvu. Humanitarne akcije, 25 originalnih projekata, upoznavanje uspješnih pojedinaca iz poslovnog sektora samo su dio aktivnosti koje e-student organizira tijekom godine. Kako bi projekti i ove godine bili uspješni, potrebni su novi članovi. Iz tog su razloga organizirani susreti i predavanja za sve zainteresirane. Nakon uspješnog predstavljanja na ekonomskom, red je došao i na Fakultet elektrotehnike i računarstva. Već je održano jedno predavanje na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu i prisustvovalo je oko 100 ljudi. Također već su počele prijave koje traju do 23.10. U ponoć i mogu se prijaviti svi studenti Sveučilišta u Zagrebu. Baš to nam je bitno jer e-student nekako gradi sam sebe na raznolikosti i jako volimo što raznolike ljude sa što raznolikim idejama i jednostavno ljude koji će se na različite načine uklopiti i doprinijeti samoj udruzi. Ove godine uz postojeći Elektroboj, Case Study Competition, Mozgala i brojne edukativne radionice, s novim vodstvom stiglo i nekoliko novih projekata. Većina projekata e-studenta ostaju jednaki, s tim da smo ove godine unijeli jedan jako zanimljiv projekt koji se zove Event Management, koji će se baviti organizacijom različitih manifestacija same udruge, te će pomagati ostalim timovima poput natjecanja, organizaciji njihovih recimo završnih ceremonija i tu će studenti moći direktno sudjelovati kao osobe koje kreiraju te s partnerima dogovaraju sve završnice tih projekata, recimo znači našeg najpoznatijeg natjecanja CSC-a te ostalih natjecanja. Svi oni koji su propustili zabavna predavanja, veselu atmosferu i korisne informacije, prijave su još uvijek otvorene, sve do 23. listopada. Koji su kriteriji odabira novih članova, informacije su dobivene iz prve ruke. Jedini uvjet za ulazak u udrugu je da ste student Sveučilišta u Zagrebu. Također primamo i studente sa veleučilišta, samo je bitno da je osoba prisutna u Zagrebu i da je jednostavno spremna i voljna sudjelovati u svim aspektima rada udruge. Tako da nemamo nikakvih velikih uvjeta, samo je bitno da je osoba proaktivna, da stvarno želi raditi, da se želi družiti i takve ljude u biti najviše želimo udružiti. Nakon prijave, svi zainteresirani studenti prolaze i proces testiranja u razdoblju od 24. pa sve do 27. listopada. Nakon uspješno riješenog testiranja, bit će održani i kratki intervjui s voditeljima, a konačni rezultati prijave bit će vidljivi 6. studenog. E-student postoji već 13 godina, broji više od 300 članova, a na njihovim projektima sudjeluje preko 1000 studenata iz Hrvatske i regije. Tko zna, možda dio ovog uspješnog tima budeš baš ti. U nastavku donosimo novosti iz područja znanosti i obrazovanja. Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta raspisalo je natječaj za dodjelu 5000 državnih stipendija. Državne stipendije dodjeljuju se redovitim studentima visokih učilišta u Republici Hrvatskoj, studentima s invaliditetom i studentima bez odgovarajuće roditeljske skrbi poslije diplomskih sveučilišnih studija za akademsku godinu 2016-2017. Kriteriji i opći uvjeti su sljedeći. Student mora biti hrvatski državljanin, imati status redovitog studenta,
studenta, te za vrijeme ostvarivanja prava na državnu stipendiju student ne može primati ni jednu drugu stipendiju koja se financira iz javnih izvora. Nadalje, svi koji se planiraju prijaviti u prethodnoj akademskoj godini moraju imati najmanje 45 stečenih ECTS bodova. Prijave se podnose ispunjavanjem obrasca svih potrebnih dokumenata, te se šalju poštom na adresu ministarstva. Rok za podnošenje prijava je 8. studeni 2016. a sve dodatne informacije moguće je pronaći na službenim stranicama ministarstva. Grad Zagreb raspisao je natječaj za dodjelu stipendija studentima i doktorandima u tekućoj akademskoj godini. Za studente se dodjeljuje 100 stipendija. Pravo sudjelovanja na natječaju imaju svi studenti sveučilišnih studija koji su u prošloj godini ostvarili najmanje 54 ECTS-a. Uvjet je da su redovni studenti, da su završili prethodne godine studija u Gradu Zagrebu s ukupnim prosjekom ocjena najmanje 4.0 bez zaostajanja u studiju, te da imaju prebivalište na području grada. Stipendija Grada Zagreba dodjeljuje se za 12 mjeseci. Iznos stipendije utvrđuje se u visini 55% prosječne neto plaće u Gradu Zagrebu. Kriteriji za utvrđivanje liste kandidata za dodjelu stipendije Grada Zagreba uspjeh su u studiju i znanstveni i stručni radovi u struci koji su objavljeni tijekom studija. Natječaj traje do 3. studenog, a informacije su dostupne na službenim stranicama grada. Provjerite koji su otvoreni radni natječaji za studentske poslove te iskoristite priliku za prijavu na ovogodišnje stipendije. Potom saznajte što vas očekuje u sklopu kulture Studentskog centra Zagreb. Orijentacijski tjedni za brucoše su prošli. Akademska godina je krenula kao i predavanja i praktična nastava. U moru obveza koje ih tek očekuju, studentima je potrebna i razbibriga. A najbolji način za zabavu upravo je sveučilišna brucošijada, zakazana za 22. listopada. Najbolji način za početak akademske godine studentske su zabave. Kako bi onima koji su tek postali studenti otkrili sve čari studiranja, tradicionalno se organizira i velika sveučilišna brucošijada. Ove godine još bolja i atraktivnija. Već 3. godinu zaredom organiziramo sveučilišnu brucošijadu na koju su pozvani svi brucoši, sve 33 sastavnice sveučilišta Zagreba, ali i svi ostali studenti Zagrebačkog sveučilišta. Povodom brucošijade oživjelo je i popularno okupljalište mladih na prvom katu Studentskog centra. Naime, studentski zbor i ulični umjetnici oslikali su prostor zanimljivim grafitima kako bi svima boravak bio što ugodniji i zabavniji. Ekipa na odlasku iz prošlog saziva studentskog zbora zajedno sa zagrebačkim grafiterima uredili smo jedan prostor studentskog centra. Cilj nam je oživiti ovaj prostor, zato i radimo tu brucošijadu, znači vratiti stari sjaj studentskom centru, mjesto koje je nekad bilo kultno mjesto druženja, zabave zagrebačkih studenata, sad je postalo mjesto gdje se povremeno ruča i digne studentski ugovor. Mi to želimo promijeniti, zato smo krenuli evo s jednim projektom uređenja jedne od prostorija, a tako želimo napraviti na više lokacija unutar studentskog centra. Prošle godine na sveučilišnoj brucošijadi bilo gotovo 4000 studenata. Ove godine broj je karata ograničen, a program bogatiji nego ikada. Kao i svake godine pripremili smo dobru zabavu do ranih jutarnjih sati. Kao i lani, 3 su stage-a. Zabavna domaća glazba, domaće tamburice, strano tehno i strani alternativni stage. Ove godine smo ograničili ulaznice na 3000, karte su simbolične nekih 20 kuna i mogu se kupiti u studentskom centru i na fakultetima medicinskom, Borongaju i prirodoslovno matematičkom fakultetu. Iako svaka sastavnica sveučilišta priprema vlastitu brucošijadu, sveučilišna je od posebnog značaja. Ovo je isto super da se
studenti svih sastavnica Zagrebačkog sveučilišta upoznaju, da se druže, da se zabave prije početka stvarnih obaveza. Velika sveučilišna brucošijada rezervirana je za 22. listopada, a pozvani su svi studenti željni zabave i upoznavanja novih ljudi. U nastavku donosimo prilog kojeg su radili studenti Fakulteta političkih znanosti na televiziji Student. Nakon Filozofskog i studenti Tekstilno-tehnološkog fakulteta pokazali su nezadovoljstvo svojom upravom. Si upoznata sa situacijom na fakultetu? Upoznata sam sa situacijom, iako nemam osobno problema, pratim i vidim da kolege očito imaju problema, stoga sam i došla podržati, što mislim da bi svi trebali svakako. Svoj prvi plenum studenti Tekstilno-tehnološkog fakulteta održali su pod kišnim nebom. Dekanica Sandra Bišov nije dopustila da se plenum održi u prostorijama fakulteta. Studenti okupljeni u inicijativu studenata TTF-a ukazali su na brojne nepravilnosti u radu uprave. Plenum danas se održava prvenstveno da čujemo glasove studenata. Dakle, osim samog neslušanja studenata kao legitimnog dijela fakulteta, tu su i neki legalni problemi za koje smo čak dobili odgovor Sveučilišta u Zagrebu, koje nam je potvrdilo da fakultet, otkad je trenutna dekanica, otkad ima prvi mandat, to je 2012. godina, da fakultet ne sprovodi, odnosno ne djeluje unutar nekakvih zakona, statuta, pravilnika. Plenum je tako raspravljao o nizu problema u uvjetima studiranja, poput manjka profesora na smjeru dizajna i manjka profesora za mentorstva. Velike kritike, na kraju i zahtjev za ostavkom, studenti su uputili prodekanici za financije, inače njihovoj profesorici Editi Vujasinović. Studenti također tvrde da su im pod krinkom istraživanja uzimani indeksi u koje je zatim upisan pad godine i ponovni upis predmeta. Studenti su zvali sa fakulteta pod opaskom da će se voditi nekakva istraživanja na fakultetu, nekakve statistike, ovo ono. Neki studenti su predali svoje indekse jer se nisu nadali nekoj prevari. Nešto se događa i sa Studomatom, njihovim internim kompjuterskim sustavom. Mnogi od studenata platili su određeni iznos školarine, no uplaćeni novac nije bio evidentiran u sustavu. Uz to, u lipnju ove godine rečeno im je da apsolventske godine nikada nisu postojale, što je velik broj studenata stavilo u nejasan položaj. Tražili su plenum da prvo u roku 5 dana trebamo postaviti rok dekanici i prodekanima da dobrovoljno daju ostavku. Ko je za? Plenum je usvojio. Oštećeni studenti istaknuli su i nedostatak angažiranosti studentskog zbora oko nastalih problema. Stoga je plenum zatražio raspuštanje zbora TTF-a. Neisplaćeni honorari studentima i vanjskim suradnicima također su bili dio plenumske rasprave. Evo, ja sam na primjer radila na čuvanju izložbe na prvoj godini, trenutno sam treća godina i nisam bila niti jednog izložbe. Ukoliko se zahtjevi ne ostvare, plenum traži očitovanje rektora Borasa. Hoće li po tvojom mišljenju doći do smjene uprave, to jest hoće li oni odstupiti sami? Pa ja se iskreno nadam da hoće, jer mislim da dekanat može biti sram i mislim da degradiraju svoje studente. Sljedeći plenum TTF-a zakazan je za 17. listopada na istome mjestu. Još jedan studentski grad priveli smo kraju. Nadam se da ste uživali u našim minutama, da ste informirani o svim najaktualnijim događanjima. Također vas podsjećam kako nam sve svoje ideje, pitanja i priče možete poslati na našu e-mail adresu studentskigrad@mreza.tv, a sve prijašnje emisije pogledajte u videoteci na portalu Mreže. Želim vam ugodan ostatak tjedna i do idućeg četvrtka lijep vam pozdrav!